Pa dobar dan svima, hvala što ste došli. Meni je drago da sam tu u Šibeniku i zapravo ću iskoristiti ovu priliku da iz zapravo neke lokalne perspektive upozorim na dva problema o kojima pričam već jako dugo i jako puno. Prvi od njih je mentalno zdravlje djece i mladih, za kojeg znate da je problem koji je na nacionalnom nivou, ja bih se usudila reći, najakutniji problem zdravstvenog sustava, dakle problem koji bi se najhitnije morao rješavati. Mi trenutno u cijeloj državi imamo 55 dječjih i adolescentnih psihijatara i u privatnom i u javnom sektoru, a trenutne procjene su da imamo 50.000 djece sa problemima iz sfere mentalnog zdravlja. Ne moram niti reći da je većina od tih 55 dječjih i adolescentnih psihijatara kao i svih drugih stručnjaka prepušteni sami sebi. U Šibensko-kninskoj županiji imamo samo jednog, odnosno jednu dječju i adolescentnu psihijatricu i jednu kliničku psihologiju. Dakle, djeca i mladi iz Šibensko-kninske županije, ponavljam, izrazito mi je drago da sam danas u Šibeniku i da mogu ovdje, dakle, upozoriti na situaciju o kojoj pričam već jako dugo na nacionalnom nivou i koja svoje praktične probleme pokazuje upravo na ovakvim lokalitetima kao što je Šibenik i Šibensko-kninska županija. Povezane, prva je mentalno zdravlje djece i mladih, koje u Hrvatskoj trenutno je, ja bih rekla, najakutniji problem javnog zdravstvenog sustava kojeg imamo. Sve skupa u Hrvatskoj, dakle i u javnom i u privatnom zdravstvenom sustavu, mi imamo 55 dječjih i adolescentnih psihijatara, a imamo prema trenutnim procjenama 50.000 djece sa teškoćama iz sfere mentalnog zdravlja. I taj nam broj raste zato što mi već kroz nekoliko godina pratimo porast problema iz te sfere. Pri čemu ne treba reći, dakle to je apsolutno nedovoljno na svim razinama, a dodatan problem je da se većina od tih psihijatara, kao i svih drugih stručnjaka, kao i sve druge infrastrukture, nalazi u gradu Zagrebu. Dakle, djeca i mladi iz drugih područja Republike Hrvatske teško ikako mogu doći do pomoći, a ako mogu doći do nje, doći će do nje tek kada dođu u Zagreb. U Šibensko-kninskoj županiji imamo samo jednu psihijatricu, dječje i adolescentne psihijatrije, i samo jednu kliničku psihologiju. Dakle, to je apsolutno nedovoljno. Djeca za početak moraju čekati da uopće dobe termin, a jednom kad ga dobiju, ne mogu dobivati redovite termine psihoterapije. Ja vam kažem i iz svoje struke, dakle, to nije doktor kod kojeg odete jednom u 2 ili 3 mjeseca. Trebate ići jednom tjedno na terapiju ako želite neke stvarne pomake i ako želite stvarno ozdravljenje. Dakle, apeliram da i upozoravam da ovdje niti gradska, niti regionalna, a nacionalna vlast pogotovo, uopće ne uviđaju koliko je velik taj problem. Na njega je vezan drugi problem na kojeg bi htjela danas upozoriti, to je problem kockanja. Ja sam pogledala, razgovarala sam sa našom lokalnom koordinatoricom, dakle oko 5 škola u Šibeniku ima nekoliko kladionica, ima hrpetina kafića sa kladomatima, imaju 2 poslovnice Hrvatske lutrije. Dakle, trenutno mi u Saboru smo između 2 čitanja novog zakona o igrama na sreću. Ja vam kažem, ako on u ovom obliku kakvom ga je HDZ zamislio prođe, u Šibeniku se ništa neće promijeniti. Djeca će biti jednako izložena, nijedna poslovnica se neće pomaknuti, niti odmaknuti od škola i obrazovnih ustanova ovdje, niti će se kladomati maknuti iz kafića. 12% djece u Hrvatskoj, srednjoškolaca, 12% već pokazuje simptome ovisnosti o kockanju. Dakle, više od 70% ih kocka povremeno, ali 12% pokazuje simptome ovisnosti. Ponovno ponavljam iz moje sfere, to je najtvrdokornija ovisnost koja postoji, dakle najteže ju liječimo i ona je zaista bespoštedna u smislu koliko razara i pojedinca i one oko njega. Apeliram s ovog mjesta, mi imamo peticiju, građane da potpišu peticiju da maknemo kladomate iz kafića. Nema nikakve potrebe da u svakom drugom kafiću imamo kladomat. I apeliram s ovog mjesta na lokalnu vlast grada Šibenika, na lokalni HDZ, na njihovog gradonačelnika koji je i sam liječnik, dakle moj kolega koji mora imati uvid u veličinu ovih problema o kojima ja govorim, da razgovara sa svojima na vrhu, sa svojima iz stranke i da se u ovom gradu i ovoj županiji mentalno zdravlje djece i mladih
počne ozbiljno shvaćati, jer to trenutno nije slučaj. I sad... jednu izuzetno bitnu temu, čini mi se, i na nacionalnom nivou, ali isto tako i na lokalnom nivou, to je tema stanovanja, tema o kojoj zapravo sve češće i jako već dugo pričamo i upozoravamo, a otvorila bi je sa nekim osnovnim pokazateljima koji se odnose na Šibensko-kninsku županiju i na sam grad Šibenik. Pa ću reći da je između posljednja dva popisa stanovništva Šibensko-kninska županija izgubila nekakvih blizu 12% stanovništva, dok su susjedne županije gubile ispod 6 ili 7% svog stanovništva. Isto tako reći ću da trenutno u gradu Šibeniku živi nekakvih 6600 mladih ljudi u dobi između 18 i 34 godine, što bi bili nekakve osobe koje su u potrazi za stanom ili za nekakvim rješenjem u vidu svog stambenog pitanja. Isto tako reći ću da bilo tko od vas može pogledati portale Agencije za nekretnine i da će u ovom trenutku u gradu Šibeniku naći jedva 10 stanova za najam, za dugoročni najam, ako ih uopće uspiju naći u određenom trenutku, a za koje će morati izdvojiti cijenu između 500 i 800 eura. A znamo isto tako da je prosječna plaća u našoj županiji oko 1200 eura i da zaostaje i za susjednim županijama, ali da zaostaje i za prosjekom Republike Hrvatske. Ako sad sve ove podatke pokušamo na neki način sagledati, onda možemo reći da za nekakav dugoročni najam stana u Šibeniku, ako ga uopće čovjek uspije naći, mora izdvajati više od 50% mjesečnih primanja da bi mogao u njemu stanovati. A osim toga, ono što je užasno bitno su neke politike koje se trenutno predstavljaju kao spasonosne po pitanju priuštivog stanovanja, a koje na neki način nude ponovno nekakva partikularna, nedovoljna i ja bih rekla nedovoljno socijalno osviještena rješenja. Naprimjer, najavljeni porez na nekretnine koji za cilj ima kao upogoniti nenastanjene stanove, a njih ima opet 50% zapravo svih stambenih jedinica i u gradu Šibeniku i u Šibensko-kninskoj županiji, on zapravo neće dotaći one koji nekretnine zapravo čuvaju kao nekakav oblik štednje ili s njima špekuliraju. Ali će nagaziti one kojima je to realno nešto jedino što imaju i što u nekoj budućnosti mogu staviti i upogoniti za vlastito stanovanje. Također, najavljene su nekakve reforme koje bi išle u smjeru nuđenja priuštivog stanovanja mladima u ruralnim područjima. Istovremeno imamo situaciju u kojoj lokalna samouprava i regionalna samouprava nedovoljno ulaže u bilo kakvu životnu infrastrukturu u ruralnim sredinama izvan centara koji su ili u priobalju ili su sami gradovi u našoj županiji. I gdje onda te ljude i u kakve ih uvjete poslati da priuštivo stanuju, uz kakve radne uvjete i uz kakav pad životnog standarda i kvalitete života. I čini mi se na neki način da stalno se velikim i ozbiljnim problemima doskače sa nekakvim pojedinačnim partikularnim rješenjima, umjesto da se promatra održivost cjelokupne zajednice. Jedan od prijedloga je i stavljanje brownfield područja u svrhu priuštivog stanovanja. Istovremeno mi znamo da baš u gradu Šibeniku lokalna samouprava u brownfield područjima planira isključivo turistički najam i eksploataciju zemljišta u turističke svrhe. Tako da, evo, rekla bi još jednom i pozvala na neki način i građane i građanke grada Šibenika da prate situaciju koja se događa po pitanju stanovanja i po pitanju priuštivog stanovanja i da nastave stvarati pritisak i na lokalnu samoupravu i na regionalnu samoupravu da se pitanje stanovanja u ovoj županiji, ali na nacionalnoj razini, počne rješavati na nekakav održiv način. Ja kažem, moram raditi, ali...